Bok ljudi, podosima. Zašto neki muškarci misle da trebaju imati novac kako bi imali zgodne žene? Ili dobre ribe? Ili fine koke? Ima još puno drugih izraza koje neću upotrebljavati. Ima nešto o kolektivnoj svijesti. A ne znam kad ni kako ni šta se to razvilo. Kao da primarna vrijednost muškarca je u njegovom novcu, kao da primarna vrijednost žene je u njezinim sisama, ili guzici, ili fizičkom tijelu, izgledu kosa, nokti, lice itd. itd. To je onak malo dok pogledaš onak smiješno. Ali sam se našao dosta puta u društvu gdje čujem komentare kao ne, kao dobra, zgodna, mala, trebaš imat pare da bi bio s njom. I onak, slušam, šta pričaju ljudi? Jo, vidi, ona komentiraju kao za tamo neku šta ima dobro izgleda, ima dobro fizičko tijelo ovdje u kojoj stanuje njezina duša. Evo, vidio sam meni, ona izlazi iz novih BMW-ova, Audi-a, ona se ne druži s bilo kim, kao, gdje je nastao taj koncept sponzora i sponzoruša? Klubovi, boca na stolu, ja sad imam bocu na stolu u klubu, znači da ja imam puno para, imam najskuplju bocu, ja sad imam puno para, znači da ja sad mogu birat koje žene želim da budu sa dekolteom i u kratkim suknjama, minicama. Šta? O čemu se radi ovdje? Šta se događa ovdje? Meni je to presmiješno, je preizvrnuto da postoji taj pojam o kolektivnoj svijesti, da možeš imati puno novaca da bi bio s nekim ko s nekom ženskom što dobro izgleda. Kao, zašto, čemu, kako to funkcionira? Ja ne znam, jeste li vi čuli, ja nisam čuo još neku baku da priča svojim unucima, joj, da pitaju unuci kako ste se ti, bako, i tvoj muž, naš djed, kako ste se upoznali. Joj, bila sam u klubu, sredila sam se fino kao sponzoruša i vidjela sam da on ima bocu najskupljeg šampanjca, došla sam do njega i to je bila ljubav na prvi pogled. Joj, bili smo u vezi, davao mi je nove iPhone-ove, kupovao Dolce & Gabbana, Gucci, torbice, cipele i tako sam se od njega... I tako, ja sam onda znala da ćemo mi imati unuke jednom za 50 godina. Ja nisam još čuo jednu baku da priča to svojim unucima, da se tako upoznala. Joj, dok smo mi bili mladi, on me je pozvao na jahtu sa sobom i onda sam se ja u njega zaljubila. Za čemu? Kako to uopće funkcionira? da mi je bar pričat sa nekim ljudima koji su u tom hobiju, biznisu, projektu, kako god to nazvati, da vidim kako to funkcionira. Šta je tu? Kako se oni to dogovore? Kako oni uđu u taj klub? Kao, gdje je taj novac i gdje se to... Zašto su muški opće sa curama? Šta njima to znači? Da li oni imaju onda neki respekt? On je sad sa nekom zgodnom ženskom pa je sad on vrijednije u društvu, a on plaća za to da joj daje mjesečno neki novac. Koliko novaca joj treba davati? 300 eura, 500, 1000 ili više? Da ona nastavi biti u vezi s njim? Koliko on plaća u vezi s njim? Šta su oni dogovore? Koji su tu neki ugovori? Ljubav? Mažnja, pažnja, zagrlje, poljubac, seks, šta se tu plaća, šta on dobiva s tim, kako se ona osjeća, da li je ona ispunjena, sretna u toj vezi, da li tu postoje neke emocije, da li je tu samo korist, šta ako on, njegova firma ili kako god on zarađuje novce, nemam pojma, šta ako neko vrijeme nema novaca, da li onda oni prekidaju, onda ona traži nekog drugog, koja je cijena da se tako plaća nekome da bude s tobom, kao neka dobra riba, dobra mačka, ona je skupa, ne možeš ti imati nju ako nemaš. Toliko pitanja, ljudi moji, toliko pitanja imam na ovu temu, toliko mi je sve ovo smiješno, da to nema smisla uopće. Na neke od ovih pitanja ću u sljedećem videu, ovo je prvi dio, drugi dio video će biti, isto ću ga snimiti, pa ću dati neke odgovore u drugom dijelu. Tako da to će isto biti zanimljivo. Uglavnom, ovako malo dok razmislite o tom konceptu,
ne znam, ako ste nekad bili u tom svijetu, znate nekoga, spojite me s njim, htio bih popričati s tim ljudima psihološki, da vidim psihologiju, kako to funkcionira, šta se tu, da li se oni zaljube onda ili ne, šta se tu, kako to s tim novcem ide, zašto su muški uvjereni da moraju to imati, nisu osvijestili svoju vrijednost, muški misle da nemaju šta drugo da daju. Imam jedan primjer, evo, samo ću to reći, neću sad ići u dubioze. Znam jednog frenda što je prosječnog izgleda, izašao je van, ne imao ni jednu kunu, bez i malo pare zađe van, upozna neku curu, ona ga časti pićima i onda odu oni kod nje doma na kraju te večeri. Eto, znači ne trebaš, znam još milijardu sličnih stvari, ne trebaš imati puno para da bi bilo s nekome tko je fizički zgodan, ako ti je to opće bitno. To je virus koji se uvukao u kolektivnu svijest. Znači, to je ono što ljudi misle, ono što su ljudi... Muškarci sebe poistovjećuju s novcem. Koliko imam novaca, to sam ja. Poistovjećuju sebe s novcem. A žene sebe poistovjećuju sa fizičkim izgledom. Zato sve te slike neke na Instagramu i na Facebooku. Ja sam te svoje usne, ja sam te trepavice, obrve, ne znam, oči, kosa, guzica, sise... Kao muški se poistovjećuju s novcem i žene sa fizičkim izgledom, nitko ne meditira i ne radi teta tretmane, pa ne ide u dubinu, onda valjda ne znaju svašta nešto što se događa. Postoji taj svijet, postoji i puno toga iza toga što financira taj svijet. Propaganda, imidž, kako nešto izgleda, ti auti, ta odjela, te boce šampanjca i neka druga pića, to je sve... Pogledajte malo ove nove cajke. Narodnjake, šta god. Rasta, Buba, Koreli, ovi, koji su, ne znam, to je... kako su to spotovi? Guzice u tangama, auti, Mercedesi, BMW-ovi, Dubai, pare, boca, mi smo naći, kriminal, šta se događa dođe? Toliko pitanja imam, pokušavam shvatiti kao zašto muškarci vjeruju da treba imati puno novaca da bi bili s nekom. Zašto se uopće o tome tako razgovara? Zašto ne bi osvijestili vrijednost? Zašto druga strana te žene koje su takve, smo završili i drže do svog izgleda i žele novac? Da li oni imaju problema sa svojim ocem ili roditelji su im se svađali ili nisu im roditelji kupili što su htjeli u djetinjstvu pa sad misle da mogu kupiti igračke neke sa tuđim novcem tako da prodaju svoje tijelo? Šta je tu... Toliko pitanja, možete slobodno napisati neko razmišljanje o tome, ili ako znate nekog iz tog svijeta da me uputite. Mislim da bi bilo dobro da ja tim nekim ljudima napravim tretmane, tim muškarcima koji su u tom svijetu, uštedili bi tisuće i tisuće eura svaki mjesec, da dođu na nekoliko tretmana koji mene uštedili bi, shvatili bi da ne trebaju toliko novaca davati da bi bili s nekim. Znači, uštedio bi im ogroman novac, to bi bilo dobro. Ako znate nekoga da je u tom svijetu, pošaljite poruku, ako imate neki komentar, pošaljite, napišite slobodno. Bit će i drugi dio ovog videa gdje ću davati odgovore na neke od ovih pitanja. Eto, to je to za danas. volim da razmišljam o stvarima o kojima niko ne razmišlja, zašto se niko nije tog sjetio da nema ni jedna bakica koja priča svojim unucima. Došao je do mene, dao mi je novi iPhone i rekao je ti si moja, mogu ti kupiti sve što želiš. Čuo sam razgovore ljudi, budi sa mnom, imat ćeš sve, kupit ću ti sve, kupuju druge novcem. Zašto nitko ne razmišlja, zašto nitko ne analizira psihologiju iza podsvijest, zašto, šta roditelji od ove osobe, od one osobe, šta se događalo, podsvijest, strahovi, želja, ambicija, ego, identifikacija, kako to sve veze ima sa duhovnošću, šta se događa takve stvari u ovom svijetu. Zanimljivo da malo analiziramo i da razmislimo o tome svemu, tko želi, koga zanima. Ok, vidimo se u drugom dijelu, u drugom nastavku ovog videa, to je sve za danas, pozdrav!